U Srpskoj sutra ujutru promjenjivo do pretežno oblačno i suvo, samo ponegdje sa lokalno slabom kišom. Tokom dana promjenjivo oblačno sa sunčanim intervalima i suvo. Biće svježije. Oko podneva i popodne češći pljuskovi u južnoj polovini zemlje i zgrmljavinom na jugoistoku. Uveče i u noći na utorak svježe sa slabom mjestimičnom kišom u većini predjela. Najviša dnevna temperatura vazduha danas je bila od 30 do 35 stepeni, dok će sutra biti od 24 do 20. U utorak ujutru pretežno oblačno u sjevernoj polovini zemlje, mjestimično sa slabom kišom. U južnoj polovini promjenjivije suvo uz lokalne pljuskove. Prije podne jenjavanje i prestanak padavina, popodne promjenjivo oblačno uz pljuskove i rijeđe grmljavine. Biće osjetno svježije. Najviša dnevna temperatura od 18 do 23 stepena. U srijedu ujutru na zapadu i sjeveru promjenjivo ponegdje i pretežno oblačno. Tokom dana sa sunčanim intervalima u južnoj polovini zemlje povećanje oblačnosti uz povremenu kišu i pljuskove. Prema večeri bit će i izražajnijih grmljavinskih procesa i jačih pljuskova na jugozapadu i istoku. Najviša dnevna temperatura od 20 do 24 stepena. U četvrtak u noći će doći do smanjenja oblačnosti, a u mnogim predjelima i razvedravanja, što će usloviti izražajniji pad temperature uz prisustvo svježijeg vazduha, te jutarnjom maglom oko rijeka i po kotlinama. Tokom dana sunčano, svježije uz blagi rast temperature koja će iznositi od 19 do 24 stepena.